Čedomir Domus bio je veliki patriota i borac za Bosnu i Hercegovinu. Poginuo je u akciji oslobađanja Trnova. Nosilac je najvećeg ratnog priznanja Zlatnog Ljiljana, policijske medalje za hrabrost i ordena Zlatnog grba s mačevima. Na spomen obilježju Brezovača na Igmanu prisjetili su ga se saborci, rodbina i prijatelji. Poručuju, heroji žive vječno. Sanja Sadiković imala je samo 6 godina kada je ostala bez oca. Ratna vremena odnijela su mnoge živote, ali iznjedrila heroje. Jedan od tih heroja je Sanjin otac, Čedomir Domus zvani Bato. Sjećanja na oca su blijeda, ali Sanjina porodica i prijatelji su nastojali prenositi sve ono što je krasilo lik i djelo Čedomira Domusa. Prvenstveno ta neka hrabrost, neustrašivost, i definitivno ono što je njemu bilo, da kažem, najbolna tačka, to je nepravda. Zaista je mrzio nepravdu, zaista je se uvijek, oni svi koji ga poznaju kroz cijeli život, još od ranijeg djetinjstva, uvijek se zauzimao za slabije, uvijek se zauzimao za one kojima se čini nepravda. Nikad ga nije bilo strah ustati protiv jačega da bi zaštitio slabijeg. Mislim da je to ta njegova osobina i bila ključna da on donese takvu odluku i da ostane u regularnom sastavu MUP-a Republike Bosne i Hercegovine, a ne da se izdvaja i učestvuje u upravljanju nekih paravojnih srpskih policijskih stanica, jedinica. Vuk Sigmana, kako su ga u narodu prozvali, imao je prave osobine vođe, kažu Čedini saborci. Kada još mnogi nisu bili ni svjesni šta nam se priprema, nisu bili svjesni krvave agresije koja će uslijediti nakon toga, u to vrijeme Čedo Domus imao hrabrost i patriotizam u sebi da stane prvi, iako nije to morao. U to vrijeme to su bile vođe. Ti sami početci 92. godine, ako ti nisi išao prvi, neće ići ni vojnici, a Čedo je uvijek išao prvi. Ono što je ja mogao kazati u ime Čede, Somije, svi šehida, svi boraca države nam Bosne i Hercegovine, da li smo mi zadovoljni ovako uređenom državom? Sigurno da nismo. Ne možemo biti zadovoljni ovakvim uređenjem dok li god u većini gradova, u državnim institucijama, u Skupštini Republike Srpske veličaju se ratni zločinci, negira se genocid. Slavije se bitke u kojima su palili, ubijali, silovali i protjerivali. Čedomir Domus nosilac je najvećih ratnih priznanja, Zlatnog Ljiljana, policijske medalje za hrabrost i ordena Zlatnog grba s mačevima Armije Republike Bosne i Hercegovine, koja je bila jedina multinacionalna i multikonfesionalna antifašistička vojska na tlu bivše Jugoslavije. A tome svjedoči lik i djelo heroja Domusa.